je vous prie de vous asseoir. Eto, vidjeli smo događaj zbog kojeg je prekinuto izricanje presude. Ne znamo što je Slobodan Praljak popio. On je sam rekao da je riječ o otrovu. U tijeku je dakle stanka, a u studiju mi se sada uz Mladenku Šarić pridružio i Marijan Knezović, bloger i aktivist. Poprilično aktivan kad je riječ o ovoj šestorki, aktivan u smislu da ste branili, dakle da ste ih smatrali nevinim i da se zauzimate zapravo za treći entitet u Bosni i Hercegovini. Najprije, kako gledate na ovaj čin Slobodana Praljka? Jako mi je teško bilo ovo vidjeti i kao čovjeku i kao osobi koja je zadužena onim što je gospodin general Praljak uradio. Mislim ipak da trebamo i možemo biti optimistični. General Slobodan Praljak je preživio jedan od najkrvavijih ratova u Europi u 20. stoljeću. General Slobodan Praljak će preživjeti i ovo, nadam se, ako to jest bio otrov, ne sumnjam da će se on izboriti s tim. Ono što je važno naglasiti odmah na početku, znači nikada, nitko, ni jedna javna instanca iz Bosne ili Bosne i Hercegovine, zavisi kako želimo promatrati, nikada nitko nije negirao postojanje zločina. To nikada nije došlo u pitanje. Ahmići se jesu dogodili. Neki drugi zločini kao Mokronoge i tako dalje se jesu dogodili. Ali postoji samo jedna gora stvar od toga da nitko ne odgovara za zločin. A to je da odgovaraju krivi ljudi. Znači nije uopće sporno je li postoji zločin, je li te osobe treba procesuirati. Ja mislim, uvjeren sam kako bi 99% ljudi koji žive na prostoru nekadašnje Herceg Bosne ili danas u kantonima s hrvatskom većinom, da bi oni željeli da ljudi koji jesu radili zločine budu u zatvoru 50, 100 godina, 150 koliko god je potrebno, to nije sporno. Znate li što jest sporno? Sporno je da se sudi po političkim osnovama. To nije počelo sada, to je počelo još s presudom Dariju Kordiću, koji je osuđen za Ahmiće. U Ahmićima se zločin jest dogodio, ali je to presedanski slučaj u povijesti međunarodnog prava i kad gledamo Europu i svijet, zato jer je prvi put neko po političkoj odgovornosti presuđen za neki zločin kao takvih razmjera. Dobro, mi imali smo i presude Radovanu Karadžiću slične, nastavit ćemo ovaj razgovor. Idemo čuti reakcije logoraša koji su bili u logorima Hrvatskog vijeća obrane. Evo, doznajemo da Ivan Jakovčić, Eugen Jakovčić, oprostite, predstavnik udruge Dokumenta koji prati suđenje u Hagu, tvita kako je hrvatska veleposlanica u Nizozemskoj zatražila prijem kod predsjednika Haškog tribunala, vjerojatno je vezano dakle za ove posljednje događaje. U studiju su i dalje Mladenka Šarić i Marijan Knezović. Marijane, prekinuo sam vas zbog ovih uključenja kad ste komentirali dakle aktualnu političku situaciju i utjecaj ove presude. Čuli smo mišljenje jednog predstavnika preživjelih logoraša logora HVO-a koji smatra da je ovime zapravo propala politika, etnička politika, politika zagovaranja trećeg entiteta. Slažete li se s tim? Naravno da se s tim ne slažem, to je apsolutna nebuloza i ne znam kako bi to drugačije rekao, jer pazite, Haški sud, rečeno je malo prije od jednog vašeg sugovornika, kako je to politički sud. Haški sud nije politički sud, niti postoji jedan politički međunarodni sud. Haški sud je pravni sud. To što se on vodi političkim mjerilima i što donosi političke presude je njegova sramota, ali on po vokaciji, po inerciji svojoj nije napravljen kako bi sudio državama, nego pojedincima. Također, a to vidim da se inkriminacijama nekako uspjelo postići, da se govori o tome kako je udruženi zločinački poduhvat, koji je to djelomično i presuđen, a iako ne znamo još je li to potpuno i u kojem kontekstu, ono što je važno, međunarodni sukob, kvalifikacija međunarodnog sukoba ne znači agresiju na drugu državu. To su dvije različite kategorije. Hrvatska može biti u međunarodnom sukobu prisutna u Bosni i Hercegovini, ali to pravno ne znači da je ona izvršila agresiju. To moramo razlikovati jer, pazite, vi imate sukobe međunarodne naravi ponekad i kada imate požare, kada imate prirodne nepogode, vojske idu u druge države. To ćemo vidjeti kad bude cijela presuda, ali, ne, ali uistinu ne, se spominje jer međunarodni sukob, ali i udruženi zločinački pothvat. Evo, da čujemo što kaže Božo Ljubić, zastupnik Hrvata iz BiH u Hrvatskom saboru. Idemo uživo.
čuti. Evo, ima li... I hrvatski sud. Tako je. Marijane, govorili ste dakle da su zločini počinjeni, da ih ne sporite, ali da ova šestorka nije za njih odgovorna. Sud se međutim ne slaže. Vidjeli smo primjerice u slučaju generala Praljka, oslobodio ga je odgovornosti za zločine civilima u Stupnom dolu, ali ga smatra i dalje krivim za udruženi zločinački pothvat planiranje u općini Varaš. Da, pa oslobodili su ga zato jer ne mogu dokazati, a očito nema potrebe da se udruženi zločinački poduhvat dokazuje, nego se to može pretpostaviti pa se na osnovu te pretpostavke i potvrditi. To je sva ironija cijele priče. Ali moram nešto primijetiti. Evo danas poprilično emotivne reakcije jer se radi o Hrvatima. Istodobno kad se presudilo Ratku Mladiću prošlog tjedna, niko nije dovodio u pitanje da on možda ne bi bio odgovoran za te zločine. Nedostaje li malo i kod naših građana spremnosti da se suočimo sa zločinima koji su počinjeni u njihovo ime? Tako je, ali znate li da je hrvatski narod dao najviše osuđenih? Znači, najviše ljudi je osuđeno iz hrvatskog naroda u odnosu dobro, na broj. Sad će Srbi reći da su oni dobili 1200 godina zatvora. Govorimo, pazite, ako govorimo o zločinima i o logorima, idemo ih konkretizirati, idemo početi, idemo Ahmiće uzeti, idemo, ne znam, možemo nabrojati 5 lokaliteta gdje neki pripadnici HVO-a jesu počinili zločin. Molim vas, nađite mi da netko nije odgovarao negdje. Tog nema. Ja ne vidim problem u tom. Ja vidim problem u tome što vi, recimo, sada imate novinarku u Gornjem Vakufu, reporterku, što podržavam jer mislim da je informacija svaka dobra, ali pretpostavljam kako se vaša novinarka neće danas provozati do Bugojna gdje su Hrvati pobijeni kao stoka. Znači, ispričavam se na izrazu, ali trenutak je jednostavno takav. Javnost mora znati činjenice. Tu sam pripremio podatke koji su dokazivi. Vjerojatno su brojke i veće, ali ovo su podaci za koje imamo informacije. Znači, samo od strane muslimana, bez Srba, 1051 hrvatski civil. 1051 civil. Od toga nekoliko stotina žena, 121 dijete. 444 glave su odrubljene u Bosni i Hercegovini za vrijeme rata. Nitko u Hagu nije odgovarao. Znači, to se više ne radi o logorima. HVO jest imao logore, najmanje logar od svih vojski u Bosni i Hercegovini. HVO je bio jedina multinacionalna vojska i područje... Dobro, bilo je i u armiji BiH i Hrvata i Srba. Pazite. Ne možete reći da nije. Pa bilo je Hrvata i Srba, ali ako gledamo postotak koliko ih je bilo i dokad su ti Hrvati i Srbi bili... Pa... Jovana Divjaka kao zapovjednika, ali naravno da je zločina bilo i nad hrvatskim civilima, nitko to ne spori, no ovdje se danas sudi za zločine nad muslimanima. Da, ali radi se o tom da se muslimane nikada nije teretilo, odnosno Bošnjake, nikada se nije teretilo politički, nego samo znači po odgovornosti. Uzmimo primjer. Što se događa? Drugi zapovjednik armije BiH Rasim Delić da, je osuđen. A za što je osuđen? Osuđen je za zločine nad Srbima na 2 godine, pazite, a ne nad Hrvatima. Znači, to isto moramo znati. Isto kao što je Mladić sada presuđen za zločine u Bosni i Hercegovini, a nije u Hrvatskoj, što ne znači da se zločine u Hrvatskoj nisu dogodili. Ono što uvijek se moramo vratiti na početak cijele priče. Ajmo pogledati što je reklo sudsko vijeće u nepravomoćnoj presudi. Kaže se kako su general Praljak i ostatak njih optuženih krivi za to što je se nečovječno postupalo prema ljudima u logorima u Herceg-Bosni. To je uistinu je vjerojatno ponekad postojalo neko nečovječno ponašanje, odnosno sigurno je postojalo, da se ne sporimo. Ali je navedeno, oprostite, navedeno je kao problem evo, to što... Poslušajmo što će reći Pavao Miljevac, predsjednik Hrvatskog generalskog zbora, pa ćemo nastaviti. Uključit ćemo se ponovo u Sabor gdje očekujemo izjavu Ante Šprlje. I dalje su studiju Mladenka Šarić i Marijan Knezović. Marijane, evo, čuli smo ocjenu žrtava za čin Slobodana Praljka, da je kukavički, da je trebao prihvatiti presudu. Čuli smo logoraša u Mostaru koji kaže to je jedan redateljski potez, izrežirao je predstavu ne bi li postao žrtva. Kako gledate na takvu percepciju da zapravo žrtve ovo doživljavaju kao uvredu za sve ono što su preživjele? Pa vidio sam komentar, netko je komentirao kako je navodno gospodin Praljak ovo uradio jer je on po vokaciji redatelj. Gospodin Praljak je završio 4 fakulteta do 25. godine, on je inženjer i tako dalje, pa nisam primijetio da s tim pravdaju neke njegove druge postupke. Prvo, vidio sam kako je Enisa iz Ahmića svjedočila, ona je uistinu prošla ogromnu patnju. Ja joj želim, kao i svima koji su prošli Ahmića, imaju veze s njima, izraziti sućut.
ja kao pripadnik hrvatskog naroda se stidim što u mom narodu postojali su takvi pojedinci koji su to radili, ali ne možemo osuditi bilo koga samo da je netko osuđen i da se nešto dogodi i da žrtve imaju nekakvu satisfakciju. Važno je da ta satisfakcija bude ispravna, da ljudi koji to jesu učinili odgovaraju, da se vide koje su to zapovjedi. Jer pazite, ne možete reći u redu Tuđman, Bobetko, Šušak, Praljak, Pušić i Prli su sjeli u neku sobicu, dogovorili da će etnički očistiti muslimane i da vam je cijela optužnica konstruirana na tom. Ono što je važno je da optužnica od početka, pazite ako je pročitate, od početka insinuira kako je krimen samo osnivanje Herceg Bosne i optužnica od početka Herceg Bosne kaže kako je ona bila udružena iz zločinačke poduhvate. Sad pazite ovo, nijedan od njih šestorice nije osnivao Herceg Bosnu. Niti jedan. Svi šest dužnosnika su kasnije postali dužnosnici. Apsolutno svi. Evo, a sada se događa nešto predstavljeno. Reakcije sustižu jedno drugo. Idemo politiku hrvatskih političkih predstavnika u Bosni i Hercegovini. Do sad ustraju zapravo na izmjeni izbornog zakona. Odustalo se zapravo službeno od ideje trećeg entiteta. Hoće li ovo zapravo na neki način im skresati krila u tim zahtjevima za drugčiji izborni zakon? Pa smatram kako neće im skresati krila. Nažalost, hrvatska politika u Bosni i Hercegovini je se zadnjih 20, odnosno 15 godina ponašala kao da šest ljudi u Hagu, Hrvata, ne postoji, kao da nisu tamo, tako da ne vjerujem da im to može puno štetiti budući da se s tim nisu previše ni zamarali. Ali, prosti, prošli tjedan je Dragan Čović izjavio da je zapravo Herceg Bosna na neki način obranila ravnopravnost Hrvata u BiH. Sad imamo presudu da je bila udružena iz zločinački potvar. Nije u tom istina, smislu. Nemamo presudu kako je Herceg Bosna bila udružena iz zločinački poduhvat, jer se Herceg Bosni nije sudilo. Sudilo je se šestero ljudi za njihovu čelnicima Herceg Bosne. Dužnosnicima Herceg Bosne koje nisu ni osnovali ni zatvorili. Pazite, Herceg Bosna ne može biti nelegalna. Ovo je važno da javno zna. Ako je Herceg Bosna, a je, potpisala sve međunarodne ugovore, od Vensovenovog plana, Stoltenbergovog plana, Kutelijerovog plana, prvi smo prihvatili, kasnije Washingtona, Daytona, Splitskog sporazuma i tako dalje, pa sam i Dayton koji je danas Ustav Bosne i Hercegovine i kojeg je usputno rečeno proizvela međunarodna zajednica, na sebi ima potpis čovjeka koji je sad osuđen na 25 godina. To je Jadranko Prlić. Ako je uistinu Jadranko Prlić ratni zločinac i ako je uistinu Herceg Bosna zločinačka tvorevina, onda je međunarodna zajednica zločinačka tvorevina jer je tražila od takvih ljudi da potpisuju i ratificiraju njezine ideje. Shvaćate li u kakvim paradoksima živimo? Druga stvar koja je važna, kaže se tu također kako je ovaj sud politički i to se stalno provlači. To da je sud politički možemo vidjeti iz šovinističkog koncepta. Naravno da nije broj važan. Naravno da ne možemo 7 žrtava pravdati sa drugih 70. Da. Evo idemo čuti bivšu ministricu vanjskih poslova Vesnu Pusić. Marijane, što bi hrvatski političari u BiH prema vama trebali napraviti nakon ove presude? Sve ono što u proteklih 15 godina nisu, a to je prvotno i prije svega reći istinu, uložiti sve moguće napore da se senzibilizira svjetska javnost. Sada to možda zvuči malo i čudno, ali ovo je i prilika. Čak i ovo što je se dogodilo s gospodinom generalom Praljkom, ja vjerujem kako gospodin general Praljak bilo što radi u životu radi iz više razloga. Ovo također može biti prilika za internacionalizaciju samog pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini, same naravi HVO-a i rata koji se dogodio. Pratimo evo upravo snimkom u Hagu hitnu pomoć ispred tribunala. Ne znamo je li Praljak unutra, ali sprema se napustiti prostor suda. Izvolite dalje. Možete ponoviti pitanje, molim vas. Dakle, što bi hrvatski političari trebali sad napraviti? Rekli ste da bi mogli iskoristiti ovu priliku jer je očito privučena i svjetska pozornost, ali što konkretno? Pa konkretno, recimo, general Slobodan Praljak i 5 ljudi koji su sada s njim, tamo su se 90. godina borili protiv zla protiv kojeg se Europa bori danas, a to zlo se zove ISIL, nekad se zvalo drugačije malo, 4. korpus armije Republike. Dobro, oni su danas pravomoćno osuđeni za ratne zločine. Tko? To ne možete sporiti. Tko? Ova šestorka. I Veselin Šljivančanin je pravomoćno osuđen na 5 godina. Jel vi smatrate da je to ispravno, da je to točno? Znači, Haški sud... Pa smatram, imamo presudu suda. Imamo presudu suda, ali sud nije arbitar moralnih istina jednog pojedinca, mislim. Hvala. Evo, idemo do naše vanje. Mislim da ne može biti pravedna. Marijane, zanimljivo evo da udruženi zločinački pothvat prema ovoj presudi je presuđen za Hrvatsko vijeće obrane, a nije za Oluju.
ovako, opet u presudi, ali važno je to razlikovati. Nije rečeno kako je Hrvatsko vijeće obrane osnovano kako bi bilo udruženi zločinački poduhvat. Ne govorimo o ovim sukobima. Znači, mi možemo govoriti o određenim ekscesima. Jesu li oni bili dio toga? Ja tvrdim da nisu. Tvrdi da jest. To je u redu, to je njihovo očito pravo. Tko jači, taj tlači. Je li razlog tome što se ovdje radilo, dakle, o teritoriju druge države Bosne i Hercegovine, dok je Oluja na neki način bila legitimna oslobodilačka akcija? Da, ne može biti, zato jer je sam Alija Izetbegović dolazio u Zagreb i molio Franju Tuđmana da mu šalje vojnike u Srednju Bosnu, što imate i podatke, pazite, imate iz 91. i druge sastanke Alija Izetbegovića i doktora Franje Tuđmana u Zagrebu, imate splitski sporazum, sporazum o konfederaciji, pazite, čak to je nakon ovog rata do toga. Ne, došlo, i prije nego što je stao bošnjačko-hrvatski sukob, Alija Izetbegović je tvrdio kako je HVO komponenta vojske Bosne i Hercegovine, odnosno tadašnje vojske armije Republike Bosne i Hercegovine. Znači, tu nije postojao problem. Problemi su bili izdvojeni, a ne općeniti. I to je ono što je presuda pogriješila, odnosno gdje je Haag pogriješio. Smeta me što sad prestaje postojati Haag. Jer ako su ga već pravili, pa dajte gospodo, završite posao ili ga nemojte počimati. Jel sad s ovim završio svaki zločin, jel mi znamo odgovorne za sve zločine na Balkanu, jel uopće ako znamo koje jesu li oni adekvatno kažnjeni, nisu. Sada ispada, ok, mi smo 25 godina mirili ljude tu, malo ćemo Srbima, malo Hrvatima, malo Bošnjacima, sad je se to nešto izbalansiralo pa možemo zatvoriti vrata, a ratni zločin nekako ostao po strani, a zapravo je on sami smisao osnivanja tog suda, tako da mi je to kontradiktorno. Hvala vam na vašim komentarima. Ostaje taj međunarodni kazneni mehanizam koji će tek odlučiti u idućim godinama o pravomoćnosti presuda Radovanu Karadžiću, Ratku Mladiću i Stanišiću i Simatoviću, kao i Vojislavu Šešelju. Hvala vam najljepša na vašim komentarima.